Žuti prsluci stigli su i u Rijeku. Danas točno u podne njih 20-ak poslalo je jasnu poruku. Želimo dostojanstven život za sve građane i želimo budućnost za našu djecu. Hoćemo budućnost za našu djecu. Jednostavno, dosta nam je krađe, dosta nam je da se borimo za ono da li ćemo znati što će nam dogoditi se sutra. Dosta nam je da se iseljavamo iz Hrvatske. Dosta mi je razmišljanja da li će ljudi imati za kavu. Ne možeš naći prijatelj, ne s kim danas popiti kavu. Svi se boje izvaditi novčanik, niko nema novca u novčaniku. I dok je u Hrvatskoj ovaj pokret zbog pokušaja vlasti da ih zaustavi represijom postao nasilan, žuti prsluci u Hrvatskoj ne zagovaraju nerede. No nezadovoljni su odazivom Riječana. Nije došlo puno Riječana, nažalost, da. To je odraz ove pasivnosti koja kao bauk lebdi nad našim narodom, ali to je jednostavno tako kako je. Ja imam 18 godina i kao mladi stanovnik Republike Hrvatske jednostavno ne osjećam da pod trenutnim uslovima i pod trenutnim mehanizmima pod kojima država operira, smatram da za mene i ostale pripadnike moje generacije ovdje nema izgledne budućnosti i da se to pod hitno mora mijenjati. Iako su brojni Riječani šetali korzom, tek su im se rijetki priključili. Pa ja mislim da je ljude sram. Sram ih je da priznaju da su sirotinja, da nemaju za režije, za hranu i skrivaju se. Mislim da je to nekakva letargija nastala. Mi nemamo taj duh inače u Hrvatskoj. Sve je započelo na Facebooku. Osnovana je grupa Žuti prsluci Hrvatska koja ima 16.000 članova. Kako su danas najavili, sastajat će se i 4 naredne subote, točno u podne, uz nadu da će odaziv građana biti mnogo veći. Ja ću do kraja svoga života vjerovati u ulicu kao mjesto gdje mi moramo pokazati ono što bi se reklo da nismo ovce, a pod broj jedan, ako po toj društvenoj stratifikaciji spadamo pod ovce, imamo pravo izbora da blejimo ili ne blejimo. Hoćemo promjene! Hoćemo promjene!